Djeco, voljela bih vam nešto pokazati. Mi tijekom dana diramo razne stvari, jel da? I dotaknemo rukom, dotaknemo papir, dotaknemo stol, dotaknemo nekog drugog čovjeka i nama to izgleda kao da se zapravo ništa ne događa, jel da? Pogledajte, imam jedan tanjur, jel da? Ja dotaknem taj tanjur i na ruci mi ne ostaje ništa, jel da? Nema ničega. A sada zamislite ovako, ja ću vam reći da se na tom tanjuru nalaze razne bakterije. On nije savršeno čist, osim ako je tek izašao iz perilice za suđe ili ako smo ga oprali malo prije. A sad zamislite ovo. Te bakterije i viruse sam prikazala ovdje na drugome tanjuru jednim brašnom. To je bućino brašno, zato je zeleno. I mi dotaknemo taj tanjur svojom rukom, koja je uvijek malo znojna, jel da ruke se znoje, dotaknem i pogledajte sad ovdje. Ovo što je ostalo meni na ruci su zapravo sve bakterije i svi virusi koji se nalaze oko nas, a da ih mi uopće ne vidimo. Oni su toliko sitni da ih mi ne možemo vidjeti, ali oni su ipak ovdje. Upravo zato ovih dana, baš ovih dana, zato i jesmo kod kuće, se moramo jako paziti i jako puno prati ruke, jer mi možemo otresti to dolje, ali ruka i dalje ostaje prljava. Tako da je važno jako često prati ruke. To sigurno radite. Pogotovo ako odete negdje van, ako dotaknete vani nekakve predmete, važno je da jako dobro peremo ruke. A to nije važno samo u ovo vrijeme, nego je važno uvijek. Kada najčešće peremo ruke? Pa, kada dođemo izvana, nakon odlaska na WC, peremo ruke naravno prije jela i u raznim prigodama. Mi uvijek prije užine peremo ruke, jel da? Sjećate se, stanemo u red i peremo ruke. I to je jako važno da bismo održali svoje zdravlje. A to je naša tema, kao što je bila i u TV školi, naša tema je zdravlje, jer važno je biti zdrav. Mi brinemo o sebi i na taj način čuvamo naše zdravlje. Pa sada lijepo možete otvoriti stranu 52 i pogledajte sa mnom. Majka govori djevojčici da ide na spavanje, jer ujutro ide u školu. Spavanje je važan dio našeg zdravlja. Vi biste trebali spavati otprilike 8 sati. Spavate li toliko? Ako ne, onda krenite, jer to je važan dio našeg zdravlja. Osim toga, tu je zdrava hrana, održavanje čistoće, kao što smo rekli, pranje ruku, tuširanje, kupanje, redovito vježbanje i boravak na zraku. U tome nam pomažu liječnici i zubari. Liječnik nas liječi i cijepi nas ako je potrebno, a zubar nam pregledava zube i liječi zube ako je potrebno, naravno. Idemo sada zajedno pročitati. Može? Spremni? Brigom o sebi čuvamo zdravlje. Trebamo se pravilno hraniti, održavati čistoću, redovito vježbati i boraviti na zraku. Liječnik nam pomaže očuvati zdravlje. On nas pregledava, cijepi i liječi. Zubar nam pregledava i liječi zube. Svako dijete ima pravo na zdrav život. To je vaše pravo, djeco, i nemojte to zaboraviti. Evo ga, dolje imamo par pitanja. Kako se brinemo o svome zdravlju? Zapitajte se i odgovorite lijepo sebi ili roditeljima. Što šteti zdravlju? Malo razmislite i o tome i pokušajte to lijepo izbjeći. Zašto posjećujemo liječnika i zubara? Ovo sigurno znate. Evo djeca, malo smo pričali o zdravlju. A sad je na vama da otvorite stranu 52 u udžbeniku i pročitate ponovo sami, a zatim malo i zapišete u bilježnicu. Ostanite zdravi!